škotski ovčar je veliki, bundasti, odani i prije svega pametni pas poznat po odličnim karakteristikama za čuvanje stoke i obitelji. Oni naprosto obožavaju obitelj, a to je vidljivo iz filma Lesi se vraća kući, gdje škotski ovčar Lesi prolazi nevjerojatnu avanturu kako bi se vratio obitelji. Izuzetno su dobri i blagi s djecom, tako da su u svijetu popularan izbor za obiteljske pse, ali kao i svaka pasmina pasa, imaju svoje vrline i mane. Koje? Prije ne okrenemo s licom, zamolio bih te da podijeliš ovaj video na svojem Facebook profilu pomoć tipkice podijeli ispod videa kako bi i tvoji prijatelji i prijateljice vidjeli sve o škotskim ovčarima. A sada slijedi pregled top 8 najvažnijih karakteristika škotski ovčar pasmine pasa. Spremni? Prva karakteristika, karakter. Karakteristike škotskih ovčara izvrsne su za sve ljubitelje životinja koji žele pametnog i dobrog obiteljskog psa. Naime, oni su izuzetno pažljivi prema svima, tako da su pogodni za rad sa starijima, invalidima te raznim drugim službama. S druge strane, posjeduju prekrasnu, veliku i lijepu dlaku te se vole igrati i učiti nove stvari. Kako se škotski ovčari ponašaju prema djeci? Oni posjeduju izuzetno snažan instinkt za čuvanje stada, a tako se odnose i prema djeci i drugim manjim članovima njihove obitelji. Oni obožavaju djecu, nježni su, strpljivi i zaštitnički prema svim manjim članovima. Ipak, kao i kod svake druge pasmine, savjetujem da nadgledate interakciju djece i psa, te spriječite neželjene posljedice neprimjerenog ponašanja obje strane. Kako se ponašaju prema strancima? Iako se radi o zaštitnički nastrojenim psima, oni su dobri prema svima, pa tako i prema strancima. Često će biti sumnjičavi prema strancima, ali mora se pokazati stvarno dobar razlog da oni reagiraju s agresivnošću. Češće će biti čuvar koji na dolazak stranaca reagira s lajanjem. Kako se ponašaju prema drugim psima? Kao što sam naveo, nisu neprijateljski prema nikome, pa tako niti prema stranim psima, ali će u njihovoj prisutnosti kao dobri čuvari biti na oprezu. A s druge strane, sa psima i drugim ljubimcima s kojima su odrasli, će se ponašati izuzetno prijateljski i zaštitnički. Je li škotski ovčar agresivan pas? Škotski ovčar psine slove kao agresivni i ne biste trebali imati problema s agresijom ako je pas pravilno socijaliziran. Druga karakteristika, koliko dugo živi škotski ovčar pas? Škotski ovčari žive 13 do 15 godina. Treća karakteristika, kako dresirati škotskog ovčara? Dresura škotskih ovčara je lagana jer oni zapravo žude za mentalnom aktivnošću. Naime, ovi psi su pametni, slušaju vlasnika, ali preferiraju aktivan trening. Uspješna dresura škotskih ovčara zahtjeva poznavanje tehnika dresure pasa, upornost, dosljednost te poslastice i pohvale. Također, ako se odlučite za ove pse, preporučujem da ih svakako naučite što prije naredbe priče i tišina, kako ne biste poslije imali problema s lajanjem. Četvrta karakteristika, briga. Ovi psi su atletski i vole hodati, trčati i igrati pseće igre. A s druge strane, ako im je dosadno i imaju viška energije, tada možete očekivati lajanje. Dakle, potrebna im je fizička aktivnost, a što se tiče češljenja, velika i predivna dlaka zahtjeva i malo brige. Ove pse potrebno je češljati na tjednoj bazi, a za vrijeme linjanja i češće kako bi pas imao predivnu i zdravu dlaku. Peta karakteristika, težina. Ženski psi teže 16 do 29 kg, a muški 20 do 34 kg. Šesta karakteristika, visina. Ženski psi narastu od 51 do 56 cm, a muški 56 do 61 cm. Sedma karakteristika, jesu li skloni bolestima? Ovi psi su u pravilu zdravi, ali preporučuje se novim vlasnicima da štence starosti od 6 do 8 tjedana odvedu na pregled oka kako ne bi imali anomalije oka. Također, ako će vaš pas trošiti neke lijekove u budućnosti, budite na oprezu jer škotski ovčari češće mogu pokazivati znakove alergija na razne lijekove. I osma karakteristika, hrana za pse. Prvi korak ka lijepom i zdravom psu je naravno hrana. A s odabirom kvalitetne hrane za pse, vaš će psić biti lijep i zdrav. Kada su ovi psi dobar izbor za vas? Škotski ovčari su dobar izbor ako tražite pametnog i dobrog psa, obiteljskog psa, psa za čuvanje stada, psa za igru s djecom i obitelji. Ali škotski ovčari nisu dobar izbor ako želite psa koji ne zahtjeva pažnju, ne laje i koji je često sam u kući.
Dakle, ukratko, radi se o prekrasnom, zabavnom i odličnom obiteljskom psiću koji će učiniti život vama i vašoj obitelji sretnijim i zabavnijim. Ovi psići izuzetno su popularni u svijetu, kako zbog knjige i filma Wes se vraća kući, tako i zbog svojih odličnih karakteristika. Ako znaš za još neke karakteristike koje sam propustio u videu, imaš sugestije, dodatne informacije ili želiš predložiti novu temu, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačujemo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!